Što će se, dragi moji gledatelji, dogoditi ako jednog dana odlučite redovito tijekom jednog mjeseca konzumirati same banane? Ja znam da veliki broj vas itekako voli ovo svestrano voće. Danas ću vam reći koji su primjerene, recimo, dnevne doze, koliko bi vi trebali, recimo, tjedno puta jesti banane da imate ove iznimne zdravstvene blagodati, i sve to možete očekivati u ovoj današnjoj emisiji. Nećete vjerovati, moji dragi gledatelji, banana kao takva je prvi puta uzgojena čak prije 7000 godina. Evo, to tako spisi pokazuju, što je to nevjerojatna perspektiva, i kada govorimo o svih vrsta voća i povrća u cijelom svijetu, banane su na četvrtom mjestu po proizvodnji. Danas se uzgaja i konzumira više od 100 milijardi banana godišnje u cijelom svijetu. Možete vjerovati, 100 milijardi banana se proizvodi i pojede u jednom danu. Zašto su zapravo one tako dobre? Ukusne su kao takve, imaju prilično solidan broj zdravstvenih blagodati, prilično su lako dostupne i prilično su jeftine, i to na veliki broj osoba redovito konzumirajući banane može značajno poboljšati svoje zdravlje. I mi kada govorimo zapravo nakon pšenice, riže i kukuruza, ona je četvrta najveća svjetska voćna kultura. One su nevjerojatno zdrave i praktične i ukusne, iako su podrijetlom iz jugoistočne Azije, rastu u mnogim toplim klimatskim uvjetima širom svijeta. U bananama imate prilično velike količine, prije svega vitamina C, riboflavina, folata, niacina, bakra, kalija, magnezija, imate ugljikohidrata i određene vrste, naravno, antioksidanasa. I što se događa kada vi redovito konzumirate banane? Na prvom mjestu, nećete vjerovati, dakle, banane su u stanju vama potencirati onaj dio mozga koji izaziva osjećaj ugode. Dakle, ne znam da li ste možda primijetili, kada konzumirate banane, da ubrzo oni hormoni koji vam izazivaju sreću i zadovoljstvo, koji se nazivaju, recimo, serotonin i dopamin, rastu malo više. Dakle, banane su vam dobro iz psihološkog stanja, prirodno čak smanjuju razinu stresa, depresije, anksioznosti, i to je super perspektiva. I kada redovito konzumirate same banane, poboljšavaju vaš imunitet. Ono što moramo reći, banane su prebiotička hrana, što znači da podržavaju stvaranje prave vrste crijevnih bakterija, što izravno utječe na sposobnost tijela da se bori protiv samih bolesti. Istraživanja kažu da odgovarajuća količina proteina, esencijalnih masnih kiselina i najmanje 11 vitamina i minerala radi zajedno kako bi imunološki sustav bio zdrav, a jedne srednje banane veličine ima 2% preporučenog dnevnog unosa 5 od 11 izuzetno bitnih hranjivih tvari. Dakle, banane će vama poboljšati imunitet, čim je vama imunitet jači, situacija sa zdravljem će biti puno bolja. Jedna su od onih namirnica koje će biti preporučene svima vama ukoliko imate, recimo, problema sa samim kostima. I redovito unos, dakle, samih banana pomaže u sprječavanju osteoporoze, pomaže u funkcioniranju vaših zglobova, specijalno ukoliko imate problema sa artritisima i artrozama. Banane su jedan od onih rijeđih izvora malo veće koncentracije kalija u svakodnevnoj prehrani, a vjerujte mi na riječ. Kalij je jedan od onih najbitnijih, dakle, minerala za vaš organizam. A u velikom broju slučajeva imate kroničan nedostatak zapravo samoga kalija, jer istraživanja pokazuju da u današnjem modernom načinu života preko 95% osoba ne unosi ni blizu adekvatnu količinu kalija na dnevnoj bazi. Dakle, redovitim unosom samim banana povećavate kalij, čim imate kalija imate puno bolju funkciju i samog srca, krvnih žila, imate puno bolju funkciju, dakle, samoga mozga, što je definitivno perfektna situacija. Vi sa samim bananama možete poboljšati razinu šećera u krvi. Banane su bogate topljivim vlaknima. Tijekom probave topljiva vlakna se otapaju u tekućini kako bi stvorila gel. To je ono što bananama daje teksturu nalik spužvi. Nezrele banane također sadrže otporan škrob koje vaše tijelo ne probavlja. Zajedno ove dvije vrste vlakana mogu moderirati razinu šećera u krvi nakon obroka. Apsolutno, dakle, banane mogu pomoći čak kod vas ukoliko želite prirodno smršavjeti, jer banane, zapravo u jednoj banani imate negdje oko 100-115 kalorija, čine vas sitijima na duži vremenski period, i ukoliko želite dati šansu organizmu za prirodno mršavljenje, banane su jedan od preporučenih verzija. Isto tako, ukoliko ste sportaš ili se bavite sportskim aktivnostima ili se bavite sa nekim težim fizičkim naporima tijekom jednog dana, ne bi bilo loše konzumirati banane, jer će banane dati više snage, energije, imat ćete veću izdržljivost u jednome danu.
Isto tako, kad konzumirate same banane, one sadrže nekoliko snažnih antioksidanasa, uključujući flavonoide i aminamine. Apsolutno su dobre za degenerativne bolesti, isto tako banane poboljšavaju zdravlje vaših bubrega, isto tako banane djeluju kao regulator situacija vezanih sa samim hormonima. Znate se zašto vam je banane su isto izvanredno dobre? Potenciraju proizvodnju nečega što se naziva melatonin. Melatonin je jedan specijalan hormon koji se povezuje sa spavanjem, što je apsolutno jasno, međutim i sa puno drugih zdravstvenih blagodati. Imaju antikancerogeno djelovanje, sa bananama bolje kontrolirate razinu ne samo stresa, nego predmenstruacijske recimo tegobe, menopauzalne tegobe, i ako pojedete recimo bananu sat dva prije spavanja, puno ljepše ćete spavati. I puno toga još nam mogu naravno dati za naše zdravlje same banane, međutim, mi njih ne smijete jesti apsolutno prekomjerno. Preporučena maksimalna dnevna doza biti će 1-2 banane dnevno, dakle nikako ne više. I kad bi rekli u jednom tjednu, i banane bi trebali konzumirati recimo 4-5 dana tjedno, to bi bilo onako optimalno dobro, jer da će sve ove zdravstvene blagodati puno jednostavnije doći u vaše tijelo. Ajde moji dragi gledatelji, da li volite banane, kako ih vi konzumirate, molim vas komentirajte mi ovdje naravno dole ispod video zapisa. Svi moji dragi gledatelji, ja se toplo nadam da vam se sviđaju moji video zapisi. I ukoliko je takva situacija, bila bi izvanredno lijepo od vas. Ukoliko se niste davali dole ispod video zapisa, kliknite na ikonu pretplati me. Na taj način ćete biti postaniti zapravo dio velike zajednice kanala i moji dragi gledatelji iz cijeloga svijeta. Biti ćete obaviješteni o svakoj novoj temi. Za sve vas prije nego što odete, moji dragi gledatelji, ovaj prozočiš pored mene. Imate jedan izvanredan video zapis o praktično najzdravijem voćem na svijetu. Ukoliko želite saznati koje je najzdravije voće na svijetu, koje su njegove zdravstvene blagodati, kliknite ovdje, taj video zapis sam napravio negdje naravno prije. Hvala najljepše što me pratite do druge emisije. Lijep i ugodan pozdrav!